Vi možete u Hrvatskoj, koja je mala država, u potpunosti zamijeniti stanovništvo za godinu dana. Znači, imate 300 tisuća legalnih imigranata, znači radnika, oni dovedu svoje obitelji, to vam je već 1,5 milijuna. Jer prosječna obitelj u drugim državama nije 2 ili 3 člana, nego 5 ili 6. Znači, vi već, oni mogu za godinu dana pobijediti praktično našim izborima. Kako se to događa? Događa se izmjenom imigracijskih politika. Najbolji primjer za to je Macron i Francuska. Tamo su došli, pošto Macron nije imao većinu, nego je dio osvojila i Marine Le Pen i druge suverenističke opcije, i on je podnio prijedlog zakona u kojem vi možete dobiti francusko državljanstvo praktično u roku sekunde. Dopustio je Marine Le Pen i drugim strankama da podnesu 47 amandmana kojima se spriječilo iznimno jednostavan postupak francuskog državljanstva. Onda je Macron podnio ustavnu tužbu njihovom ustavnom sudu, koji je smaknuo svih 47 i napravio od njih potpune budale.